U sigurnoj kući udruženja građana Vive žene Tuzla trenutno je smješteno 6 žena i 4 djece, a broj je promjenljiv u skladu sa potrebama. Osim smještaja, udruženje Vive žene nudi i druge vidove pomoći, kao što je pružanje pravne, psihosocijalne pomoći i podrške osobama koje su doživjele traumatska iskustva rata, torture i nasilja. Zahvaljujući donatorskim sredstvima UNHCR-a i CRS-a, Sigurna kuća sada nudi svojim korisnicima značajno poboljšan kvalitet života. Nadogradnja smještaja i usluga u sigurnim kućama stvaraju se uslovi za sigurnije, udobnije i dostojanstvenije životno okruženje, izjavila je u svom obraćanju predstavnica UNHCR-a u Bosni i Hercegovini Lucie Gankne. One of the things that is really important. Jedna od bitnih stvari je za nas jeste da ljudi koje bježe iz svoje kuće zbog nekih traume imaju sigurnu kuću gdje će se smjestiti. Svaka ona koja dođe ovdje može na dostojanstven način da boravi i da se polako vrati u svoju zajednicu. Proteklih nekoliko mjeseci CRS fokusirao se na građevinske intervencije i nabavku opreme za 5 sigurnih kuća širom Bosne i Hercegovine, izjavio je Samir Softić, menadžer projekta CRS. Uvijek su ovi događaji lijepe aktivnosti kad dođemo na kraju, lijepe i pozitivne promjene. CRS je u partnerstvu i uz financijsku podršku UNHCR-a radio na fizičkom poboljšanju uslova boravka i smještaja u 5 sigurnih kuća u Bosni i Hercegovini. Uslovi su poboljšani, poboljšana je sigurnost. Jasna Zečević, direktorica Sigurne kuće udruženja građana Vive žene Tuzla, zahvalila se donatorima na pomoći. Da mi ne bi imali kao Vive žene drugu mogućnost, obzirom da kao Sigurna kuća mi jedva uspijevamo i naše redovne aktivnosti finansirati, a sve druge projekte, vi kad ih pravite i pišete, to su uglavnom projekti sa korisnicima, teško je dobiti sredstva da renovirate neki dio. Trenutno ima 6 žena i 4 djece, ali to je vrlo promjenjiv broj. To nije pitanje samo Sigurne kuće, jer ovaj prilaz je u stvari centar za terapiju i rehabilitaciju gdje dolaze i drugi ljudi, svi građani koji imaju probleme koji trebaju našu pomoć. Različiti renovacijski radovi osim u Tuzli također su unaprijedili rad sigurnih kuća i fondacija u Zenici i Sarajevu.